Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Ivica Penić, trener poslovnih vještina i autor programa Startup Checklista. Programa koji pomaže poduzetnicima, ali i onima koji to žele biti, da testiraju svoje ideje ili svoje proizvode na tržištu i da dođu do kvalificiranih kupaca na internetu. U srijedu u 18 sati organiziramo radionicu na temu profitabilna akvizicija kupaca. Da ćemo pokazati što morate znati i napraviti ako želite efikasno iskoristiti društvene medije, a posebno Facebook, za svoju promociju ili prodaju usluga ili proizvoda koje imate. Radionica traje 3 sata, a ovo su neke od tema koje ćemo obraditi. Prvo ćemo govoriti o 4 faze koje kupac mora proći. Dakle, mora imati svijest o problemu, mora znati da ima problem, mora imati određeni interes da riješi taj problem, onda mora stvoriti interes da kupi rješenje za taj problem i na kraju govorimo o konverziji od zainteresiranog kupca do stvarnog kupca koji je potrošio novac za vaše proizvode ili usluge. Nakon toga govorimo o 5 ključnih stvari koje morate znati ako želite prodavati online. Prva je, tko je vaš kupac? Druga, gdje se ti kupci nalaze, druže, koje portale posjećuju itd. Treća stvar koju morate znati su interese i ponašanje na internetu, prema ključnim riječima. Četvrta stvar koju morate znati je kako odabrati pravi kanal za promociju i prodaju. Peta stvar koju morate znati je iskoristiti kanal za promociju i prodaju, odnosno morate znati vještine, morate imati vještinu kako koristiti te kanale prodaje i na kraju morate znati kreirati poruku koja je primamljiva baš tome kupcu. Kada govorimo o marketingu ili prodaji, velika većina ljudi se osjeća drugačije. Prodaja je nešto negativno, ali nešto što se mora. Marketing je ipak seksi, glamurozno zanimanje i svi se žele baviti marketingom. Na sreću danas, sa internetom i društvenim medijama je došlo novo doba za prodaju marketing, ili moderno nazvano grow hacking. To je vještina koja omogućuje da napravite svih 9 faza prodaje na internetu, ali iz udobnosti svoje lokacije, tamo gdje želite biti. Dakle, više ne morate kucati klijentu na vrata ili raditi nekve dugoročne sastanke. Nakon toga ćemo preći, da vam pokažem sve to. Dakle, govorit ćemo o fazama prodaje i fazama prodaje na internetu. Dakle, prva faza prodaje je pretraživanje kupaca. Kako ćemo doći do kupaca? Postoje sjajni alati na Facebooku, kako ćemo doći do toga. Sljedeći je pristup. Dakle, pristup kupcu, prvi content, to ćemo napraviti putem content marketinga, boostanjem postova i dostavu korisnog sadržaja ispred očiju kupca na njegovom mobitelu. Treća stvar je da utvrdimo potrebu ili interes za ono što prodajete. Dakle, vidit ćemo koliko imamo fanova, kakve su nam prijave, kako ljudi reagiraju, komentiraju, kakav nam je engagement itd. Četvrta stvar je prikupljanje osobnih kontakt informacija. Dakle, moramo znati nešto o našim kupcima kako bi ih kontaktirali. Ovdje ćemo govoriti o kampanjama, govorit ćemo o landing stranicama, govorit ćemo o posebnim alatima koje je Facebook dao upravo za ovaj dio prodajnog procesa. U peta faza prodajnog razgovora ili prodaje je prezentacija proizvoda, dakle ovdje ćemo govoriti o lead pagesu, govorit ćemo o mogućnosti retargetinga, odnosno kako da više puta pokažete istu stvar vašem klijentu. Šesta faza je zaključivanje prodaje, dakle postoje integrirani servisi sa online prodavnicama, e-commerce itd. Sedma stvar je dobivanje testimonialsa, dakle komentari, share, like, sve što netko napravi na vašoj stranici, što ga nagovorite, će se vidjeti na njegovom privatnom profilu, njegovi prijatelji, odnosno jedan broj njegovih prijatelja ili njenih prijatelja će vidjeti to što se radi, na taj način ćemo dobiti određene testimonijale. I na kraju reference, dakle, najbolja stvar za vas je kada stavite nekav sadržaj, video, nekav PDF, nešto korisno za vaše kupce, pa kad to vaši kupci dijele na svoj zid. Dakle, puno je to kvalitetnije i bolje nego kad tražite nekoga da vam preporuči ili da vam da 3 broja telefona svojih prijatelja. Zadnja faza je održavanje odnosa do ponovne kupnje. Dakle, ovdje opet govorimo o email komunikaciji, govorimo o content marketingu, govorimo o njegovanju vaše baze, vaših klijenata, kako bi kupili od vas onda kad će biti spremni da kupe. Ovo je samo dio radionice i onoga o čemu ćemo pričati kada se vidimo ove srijede u public roomu. Nadam se da su vam ove informacije bile korisne i da vidite sebe kako ih koristite za svoj posao ili svoj privatni biznis. Ako želite naučiti više o tome kako pronaći i privući klijente za svoj posao, vidimo se u srijedu u public roomu, a sve upute kako se prijaviti možete naći ili na ovoj stranici ili na linku ispod ovoga videa. Evo, toliko od mene za danas, nadam se da se vidimo u public roomu, a do tada, srdačno pozdravljam.